Sasvim je izvjesno da će prinosi biti prepolovljeni zbog svega što je šamačke ratare zadesilo od sjetve do danas. Ne ide im, kako kažu, na ruku ni vrijeme ni cijene, a sada su suočeni sa još jednim problemom kojeg nisu očekivali ovako ogromnim razmjerama, pojavom štetočina. Ja imam oko 3,5 hektara soje, polovica je otprilike zahvatita tom napasti grinjom, a pola imam sreće, to je kraj Save koju nije zahvatila. Pesticid koji treba nabaviti za prskanje soje je prilično skup, ali eto, uzeo sam, poprskao sam, nekog blagog pomaka ima, ne može se očekivati da se to odjednom uništi. Pojavu grinja na soji i zlatice na kukuruzu primijetio je svaki poljoprivrednik iz šamačkog kraja. Komentarišu da se vrlo teško izboriti sa tom napasti. Među njima je i Brano Gajić, koji pod kukuruzom ima oko 26 hektara, a pod sojom 5 hektara površina. Sa kukuruzom i zlaticom imam problem negdje cirka oko možda 3-3,5 hektara. A pod sojom imam zasijanih nekih 5 hektara, s tim da je grinje možda nekih hektar i pol zahvatilo, i to na onim dijelovima gdje je u lošijem stanju. I vjerovatno ću morat pribjeći nekakvim agrotehničkim mjerama za suzbijanje te vrste bolesti na soji. Kukuruz je možda već više i kasno pošto je izrastao. Poljoprivredni stručnjak iz Šamca Srđan Nasin nakon obilaska određenih parcela kaže da će izuzetno visoke temperature, izostanak padavina i niska vlažnost vazduha te najezda štetočina zasigurno uzeti danak na prinosu i profitu poljoprivrednih proizvođača u ovom dijelu Posavine. Ipak on tvrdi da za pojavu insekata na kukuruzu nije krivo samo vrijeme, već i gajanje kukuruza u monokulturi. Mi ozbiljno moramo pozabaviti ovim problemom. Prvenstveno naglašavam plodored kao agrotehničku mjeru, znači izbjegavati gajanje kukuruza na istoj parceli više godina, znači mijenjati kulture. Mi obično radimo dvopoljni plodored, znači kukuruz, trna, žita. Ako se može ubaciti ili uljarica ili neka krvna kultura ko se bavi stočarstvom, ne bi bilo loše, kako bismo se potrudili da suzbijemo ovog štetnika, a naravno tu su i hemijske mjere koje su skupe, ali jednostavno neizbježne. Kada je riječ o grinjama na soji, kriva za njihovu pojavu su vremenski uslovi, ali ne samo oni, kaže Nastić, naglašavajući da zbog djelovanja te napasti lišće mijenja boju, postepeno žuti i suši se. Jače napadnute biljke ranije završavaju vegetaciju i zaostaju u porastu. U zadnjih 20 godina bilo je prisutno grinja u tragovima na soji, međutim ove godine znači došlo također do tako kažem eksplozije, znači grinja, gdje su ljudi jednostavno i morali da spašavaju, da radi hemijske tretmane kako bi uklonili grinje, pokušaju da uklone grinje. Grinje su znači također jednim dijelom uslovljen vremenskim, pojava grinja jednim dijelom vremenskim uslovima, a drugim dijelom ipak ja bih rekao da korištenje sijanje nekontrolisanog sortimenta. Na području opštine Šamac kukuruz se nalazi na 5000 hektara, a soja na blizu 350 hektara, i to su biljke na kojim se najviše vide oštećenja. Potrebno je u buduće, kažu stručnjaci, voditi više računa o agrotehničkim mjerama, jer na onim parcelama gdje su primjenjivane po preporuci i šteta je manja.